Znači, ovdje sve, u ovom dijelu, imaš toliko žena i toliko klitorisa. Puno klitorisa. Na zemaljskoj kugli ako ima 7-8 milijardi ljudi, sad se mislim koliko milijardi klitorisa ima. Policajci, ne, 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 ne. Oprostite, gospođo, jel znate gdje je tu? Danas sam ovdje u Zagrebu i tražim misteriozno mjesto koje je pisano po legendama, tako da niti danas, dan danas se ne zna je li to mjesto zapravo stvarno. Pitaću ljude da li kojim slučajem znaju gdje se nalazi G točka. Jel znate možda gdje se tu u Zagrebu nalazi G točka? Oko centra tu bi trebalo se, niste nikad čuli? Nismo mi čuli, da. Niste, ok, hvala vam. Jel znaš gdje je G točka, gdje se nalazi G točka? Da. Ne. Nisi siguran. Ne znam, pitat ću druge. Oprosti, striček, jel znate gdje se nalazi klitoris? Gdje se nalazi klitoris? Oprostite. Jel znate ti se nalazi tu? Not local. Where is the G spot? Or clitoris? On the map? Yeah. I should... By yourself. What? Oprosti. Jel znaš di se tu, ne znam, di se tu nalazi, negdje tu, ne rekli ste mi da bi trebao biti klitoris ovako tu oko ovog dijela. Nikad čuo, iskreno. Ne. Ne. Šta je to? Pa navodno neki užitak. Ne znam. Navodno sve je vlažno i mokro. Nije meni poznata ova karta. Pa to je tu u Zagrebu. To je u Zagrebu? Da. Ovdje tu je trg i sad tu negdje bi to trebalo biti ovdje između ove dvije parcele. Ne znam, stvarno ako pronađeš javi. A dobro, javit ću ti. Mislim koliko sam saznao, puno ljudi to traži. Oprostite. Jel ste upućeni gdje bi tu negdje se trebalo nalaziti ovdje oko centra grada, navodno tako su mi svi rekli, trebala biti negdje klitoris tu otprilike. Klitoris? Pa ima ih okolo, ali Di, mislim pokušam locirat bar jednog, ali evo ne mogu ništa naći. A kak više potrudit? Onak di god da tražim, di god da gledam, nigdje nema. Možeš ti to. Halo. Where are you from? I'm from Bistra. Where is that? Yeah, this is a small town. It's like a village actually. Yes. Over the mountain. Oh, wow. Yeah. Very cool. Are you going to fight with me? I'm searching for clitoris. For what clitoris? Yeah, and I wasn't successful. Everybody says it doesn't exist actually, clitoris. So I'm here to find out. No better place than the city square. It might be somewhere around here actually. I hope so. No one ever found clitoris. To the map. Yeah. I did. I found it. You found it. Yeah, and how does it feel? How does it look? It looks like is small. Is it from outer space? No, it's not from outer space. It's from this world, but it feels out of this world. It feels like out of this world. Yes. That sounds magnificent. Wow. I don't know, maybe I have to look at different map. Naći ću ga. Naći ga budem. Evo, prosti. Jel znaš gdje se nalazi klitoris? Kojim slučaju? Engleski. Engleski. Do you know where is clitoris? It should be somewhere around here. Next, I can't find it either. You can't. Sure. Classic male. I'm losing hope. Why are we still here? Just to suffer. Znate kojim slučajem gdje se nalazi klitoris, to negdje bi navodno treba biti. Kako klitoris? Da, tu negdje su mi zaokružili da bi trebao biti. Malo, to je na vagini, kada će se nalazi klitoris? Ili možete vi probati? Da malo, da hoćete. To ćete, hoćete kemijsku? Ali to... Te drži ovo malo. Okej. Znači, ovdje sve, u ovom dijelu, imaš toliko žena i toliko klitorisa. Puno klitorisa. Gle koliko ima. Ili ima negdje za kupit ili... Ne kupit, nego moraš i ti prići njoj. Znači imaš tu toliko klitorisa da to nešto nevjerojatno. Ne. A na zemaljskoj kugli ako ima 7-8 milijardi ljudi, sad se mislim koliko milijardi klitorisa ima.
Evo, prosti, izgubljen sam i navodno tu negdje bi trebalo biti, ali nisam i dalje siguran. Ovaj, klitoris, negdje. Tu, oko ovog, možda oko konja. Ili nisu mi točno specificirali. Excuse me. Do you know where clitoris is located? Where what is located? Clitoris. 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 Yeah. Yes, we do know that. Can you give me some hint, some advice no. to how to reach it? Find out yourself. You will definitely have to find it. There are some things that are better left unanswered. I've heard it's a myth, so. It's a myth. Yeah, it's a myth. Oprostite, jel znate kojim slučajem gdje se tu negdje nalazi klitoris tu na trgu? Nisam se možda. Ne, ha, možda, otprilike, negdje. Možda, možda. Da, tu je najbliže lokacije što znam. A stok vam kažemo gdje je. Gdje je kamera? Stani kamera. Imate označeno doslovno gdje je. To je najbliže, tu je označen cijeli trg. Da treba nas specificirati, trebamo pronaći točnu točku, navodno ima ih više i kreću se u skupinama ponekad. Okej, znači mi ste ovako obukli i nabavili ovu kartu samo zato da probate mi tu poruku? Ne. Mi bismo vam rado pomogli, ali... Stvar je u tome da sami dođete do toga otkrića. Tako je. Ne možemo vam biti. Disappointed! Nažalost, mistična lokacija nije pronađena, tako da i dalje ostaje legenda. Ove karte su bile jako bespotrebne i nisu imale nikakvu svrhu, tako ćemo nastaviti po intuiciji. U komentare napišite da li ste pronašli klitoris ili ako niste, ako imate neke savjete, slobodno napišite. Ovdje pogledajte neki Jumbusov video, pogledajte neki drugi Jumbusov video koji vam ja preporučam. I ovdje imate subscribe tipku, tu se možete pretplatiti. Do sljedećeg viđenja, doviđenja.